Sad ćemo dati uputu kako se rješava ovaj 90. 91. 92. zadatak. Dakle, zapiši razlomke u obliku mješovitih brojeva pa ih usporedi. 9 sedmina. Idemo. 9 sedmina. 9 sedmina je 9 podijeljeno sa 7 je 1. I ostatak je, znači, minus 7, 1 puta 7 je 7, minus 7 je 2. Znači, pišemo 1,2 sedmine. 9 podijeljeno sa 7 je 1, oduzmemo 1 puta 7 je 7, 9 minus 7 je 2, to je ostatak, to je ovo što pišemo ovdje. 11 petina je 11 podijeljeno sa 2, sa 5 je 2. 2 puta 5 je koliko? 10. Znači, ovdje oduzmemo minus 10. 11 minus 10 je 1. Ostatak je 1. Znači, 11 petina je 2,1 petina. Jel? 2 puta 5 je 10 plus 1 je 11. Znači, pišemo 9 sedmina i 11 petina. Napišimo ih u obliku mješovitih brojeva. Znači, 9 sedmina je ovo, a 11 petina je ovo tu. Znači, pišemo 1,2 sedmine, a ovdje pišemo 2,1 petina. Koji od ovih brojeva veći? Odmah vidimo da je ovo 1 cijelo, ovo 2 cijela. 2 cijelo je uvijek veći od 1, znači i ovaj broj je veći od ovoga. Isto tako radimo i u b i c i tako dalje. 48 sedmina je 48 podijeljeno sa 7. 7 puta 6 je 42, znači to je 6 cijeli. 6 put 7 je 42, minus 42, ostatak je 6. Znači 6,6 sedmina je 48 sedmina. Jel? Isto tako za 51 devetinu, to je 51 podijeljeno sa 9 je koliko? Je 5 cijelih. 5 puta 9 je 45, znači minus 45, ovdje ostane 6. Ostatak je 6. 5,6 devetina. Znači, usporedimo li 48 sedmina i 51 devetinu, zapišimo ih u obliku mješovitog broja, znači ovo je 6,6 sedmina, a ovo je 5,6 devetina. Koji broj je veći? Onaj koji ima veće cijelo. Znači ovaj. Znači i ovaj veći od ovoga. Eto. I tako rješavate sve ove ostale zadatke. Znači, kad uspoređujemo mješovite brojeve, veći je onaj koji ima cijeli dio. E sad, ako imamo ovako, 1,1 trećina i 1,2 trećine, koji broj je veći? Cijeli su im isti, ali ovaj ima 2 trećine, ovaj ima 1 trećinu, znači ovaj broj je veći. S tim ćemo se baviti u sljedećim zadacima.